puško moja, ne vodi me u tamu. Na licu moje drage ljubav kao nebo svijeta, odvoji se od moga tijela. Puško, kobna ljepotice koju nikad niko ne oplodi, dosta smo zajedno uspravno stajali, nijesi više moje srećno krilo koje juri pod suncem oblake. Nemoj, puško, nemoj opet da mi dođeš. Milion godina imam krvave ruke. Bježi pod zemlju smrtna ljubavnica i tamo opet svijetli kao ruda. Ne mogu više da budem tvoja sjenka. Dosta smo se zajedno sunčali. Iz mene trava, iz tebe crveni krici, jedan san iznad neba bude. Bezbroj puta rastopi smo zvijezde i u njima nađo smo izvore crnog mlijeka. Ptice su nas davno omrznule. Smrtne ruže polje mirisale, ranjen labud svijet razbudio, pod nama se trava sasušila. Zemlja brekće, razlilo se sunce, u stijeni skrivala se ljubav. Puško, sada budi sama. I ne tuguj, puško. Moramo se uzdrhtaj rastati, kao kad se planeta dijeli. Triput će mi ljubav proplakati i od sreće razgrtati sunce, ali ja ću ipak ostati malo tužan. Da li ćeš moći sama zarđati? Puško moje, dobila si dušu. Bratska je jeka utihnula davno još prošlog vijeka, kad su Crnogorci otpasali sablje, zadužili mir, slobodu i knjige. I to što se čuje, to Bog ne galami, majko. Bog je bezglasan i svemoćan kao ljubav. Ne boj se, stara, dovije čopor hijena na ovo naše imanje malo, ali koje je od vuka znao branit prag, znači kako se gine za otačestvo. Ne jecaj, draga, neće te čuti da se kaješ za nešto što nijesmo krivi. Smrt je gluva i jedino nezavisna na ovoj planeti. Moli se, draga, jer Hrist vas čuva od nas, od sebe, od njegovog stada što im iz usta bljuva pravda. Ali pravda je tiha i neotrovana, a ne dvorska luda što uveseljava puk. Ostavi oče sablje, neka ćute i broje mrtve i ranjene svoje. Odavno su one tupe. Ne od godina, nego od ljudskih kosti. Nečisti oče, pištolje i puške. Dosta su budili mrtve iz groba. I neka su nam samo zastave crvene boje. A ruke neka se doje zagrljajima, a ne krvi. I neka se nikad ne probude. Da djeca spavaju i sanjaju igre, a ne humke i krstovi iznad naših lobanja. Moli se, oče, neka prošlost spava, jer ako je oni bude, mi ćemo joj pjevati u spavanke. Moli se, brate, neka čuju sveci naši, jer od isti smo ih branili dok su im stojeći zapišavali dobrote. A od sramote ginuli i umirali oni što su na dobrotu odavno bili osuđeni kao na smrt. Otkad i gdje to tuđi od mene brani moje? To se ne zove ni apsurdni nonsens, to je totalna smrt bez onoga dobra. Kad su muški krvlju, a žene mlijekom plaćali da se spoje kamen i vjera u crkvi, u manitoj crnoj gori bez vjere i praznog vjerja. Jer ni obova nismo imali za zrno, ne zlata, a hljeba i vode. Tek toliko da majstor ne ode dok zvono ne stavi na zvonike. Bez kletve ode na svoj sirotinski krš. Zapjevaj, sine, o ljubavi, sreći i mjeri, jer mjera nam je svima strana. Hljebom se na svakog baci, a kamen primi, jer djela nijesu satkana od obećanja. Mi smo daleko od najboljih, isto kao što su i oni. Smrt će sve pomiriti, prije ili kasnije. Samo te molim, u oči gledaj žive kao što istini gledaju. Pred mrtvima spusti glavu, sin, jer oni su odavno u pravu kao svi mrtvi.
žive baci poštenje, a primim ruku, jer oni ne znaju što čine, zato i sude prije Boga. O buduće vrijeme, da li si mi tuđe? Vjerna dama vjernom srcu ostaje. Ja čekam da sunce u krv uđe i protiče kao rijeka prosta. O buduće vrijeme, da li si mi tuđe? Kamen se potuca ko čovjek, na mom putu to je strašni znamen. Montenegro, crna pjesma do vijeka. Pada čovjek zgažen kao kamen, polu kamen, a polu čovjek. Glava i ruka k nebu podignuti. Prostorom sjajnim sjevaju boje. Oko moga srca otrovi se mute. Montenegro, tragičajska gora. Zvijezde u crnoj noći udahnuti. Ko je oko noža sunce svije? Na razbojištu dom zdomije. Neka ljubav u krv uđe. Montenegro, lučo istorije. Montenegro, lučo istorije. Au revoir, Montenegro. U meni su se munje pohvatale, sablje što su sjekuć zarađale. Au revoir, Montenegro. Hajku za mojim grobom preko svijeta. Najcrnija pjesma i jama u duši. Ljubavi i smrti ujedno ponijeta, strijelu u srcu kada se sruši. Hajku sa mojim grobom preko svijetu. Au revoir, Montenegro. Velika pjesma, mačena u stijene. Najdivnija noć. Noći bez promjena. Au revoir. Piše ti Gospo pod zvijezdama, sa Grahovca, u času kad treba da dođe smrt njima ili nama. Noć je mjesečna, bojište od srebra. Malen sam i onako, pa velim, treba ratnik nešto lijepo da osjeti. Jedna zvijezda se nebo podijeli, znači li to Gospo da ću umrijeti? Pogledaš li gospodarice iz tvoje sobe? Grahovac je ispod sjevernjača, pa malo k moru. I nigdje noća stice tako dobre, da me posluša i nađe te u dvoru. U sedlu vezirskom usni kona javi. Brodovljeno tvoj grad trišće, gdje flora bonome radu osta u glavi, igrajući svu noć između njega i svijeći. Tršćanko moja, i knjeginjo samotna, mjesec brđani digne li te iz sna. I on je z Grahovca, pa kontam, može te uplašiti ta slika nebesna. Ako si još budna i sama u ložnici, odaberi brdo iza kojeg ti se čini da sam noćas tamo, da na ledenici držim desnu ruku do lakta u mjesečini. Od čudne sam boljke grdnu nakažem, muči me i ođe, kroz prsi mi bije, da li je tačno, Gospo, ili me srce laže, da te noćas ljubi konzul iz Francije. Dohodim ti s vojskom što mi je ostalo, nosim bijelu pticu tebi za kočiju, oprosti mi, Gospo, možda nijesi znala, Grahovac je krvav zbog tvojih očiju.